Ova je pjesma, ova je pjesma za mamine ruke, koje su me podizale s mnogo muke. Ova je pjesma za mamine oči, što su za me bdile noći i noći. Mamin osmijeh srce mi grije, najsretnija ja sam kad se mati smije. Neka se raduje, o neka se smije. Neka bude uvijek dosta smijeha za nas dvije, napisala Dana Ivelić.